Bože, u pomoć mi priteci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O blaženstvoče svijeta tog, otkupitelju sviju nas, od svjetla svjetlo prejasno, od Boga Bože istinit. Primora tvoja ljubav te da uzmeš tijelo samrtno, ko Adam nov da povratiš, što onaj stari izgubi. Ta ljubav što je sazdala svu zemlju, more, zvijezdan svod, na praoca se sažali i slomi naše okove. O neka vazda srce ti tom silnom ljubi ljubavlju, proštenje neka narodi na ovom crpe izvoru. Ta stoga probodeno je i izranjeno zato je da vodu i krv istoči i njom od grijeha pere nas. Sva slava tebi, Isuse, što livaš milost iz srca i Otcu s Duhom preblagim u vječne vijeke vjekova. Amen. Bog nas je vječnom ljubavlju ljubio, zato podignut sa zemlje, privukao nas je dobrostivog svome srcu. Hvalite sluge Gospodnje, hvalite ime Gospodnje, blagoslovljeno ime Gospodnje, sada i dovijeka. Od istoka sunca do zalaska hvaljeno bilo ime Gospodnje. Uzvišen je Gospodin nad sve narode, slava njegova nebesa nadvisuje. Tko je kao Gospodin Bog naš, koji u visinama stoluje i gleda odozgo nebo i zemlju? Podiže iz prašine uboga, iz gliba vadi siromaha, da ga posadi s prvacima svoga naroda. Nerotkinji daje da u domu stanuje, kao radosna majka djece brojne. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako je i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Bog nas je vječnom ljubavlju ljubio, zato podignut sa zemlje, privukao nas je dobrostivog svome srcu. Učite se od mene, jer sam krotka i ponizna srca, i naći ćete spokoj dušama svojim. Hvali dušo moja Gospodina, hvalit ću Gospodina sveg života svojeg. Dok me bude, Bogu svom ću pjevat. Ne uzdajte se u knezove, u čovječeg sina od kog nema spasenja. Iziđe li duh iz njega, u zemlju svoju on se vraća, i toga trena propadaju sve misli njegove. Blago onom kome je pomoćnik Bog Jakovljev, kome je ufanje u Gospodinu, Bogu njegovu, koji stvori nebo i zemlju, more i sve što je u njima, koji ostaje vjeran do vijeka, potlačenima vraća pravicu, a gladnima kruha daje. Gospodin oslobađa sužnje, Gospodin slijepcima oči otvara, Gospodin uspravlja prignute, Gospodin ljubi pravedne, Gospodin štiti pridošlice, sirote i udovice podupire, a grešnicima mrsi putove. Gospodin će kraljevati dovijeka, tvoj Bog Sione od koljena do koljena. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Učite se od mene, jer sam krotka i ponizna srca, i naći ćete spokoj dušama svojim. Ja sam pastir dobri koji pasem ovce svoje, i za ovce svoje polažem život svoj. Dostojan si, Gospodine Bože naš, primiti slavu i čast i moć, jer ti si sve stvorio i tvojom voljom sve postade i bi stvoreno. Dostojan si uzeti knjigu i otvoriti pečate njezine, jer si bio zaklan i otkupio krvlju svojom za Boga ljude iz svakog plemena i jezika, puka i naroda. Učinio si i Bogu našemu, kraljestvom i svećenicima, i kraljevaće na zemlji. Dostojan je zaklani jaganjac primiti moć i bogatstvo i mudrost i snagu i čast i slavu i blagoslov. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Ja sam pastir dobri koji pasem ovce svoje, i za ovce svoje polažem život svoj. Kratko čitanje iz poslanice Efežanima. Krist je ljubio crkvu i sebe predao za nju da je posveti, očistiši je kupelji vode uz riječ,
te sebi predvede crkvu slavnu, bez ljage i nabora ili čega takva, nego da bude sveta i bez mane. Krist nas je ljubio i oprao nas u krvi svojoj. Krist nas je ljubio i oprao nas u krvi svojoj i učinio nas kraljevstvom i svećenicima, Bogu i Ocu, u krvi svojoj. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, Krist nas je ljubio i oprao nas u krvi svojoj. Oganj dođe ubaciti na zemlju, pa što hoću nego da plane. Veliča duša moja Gospodina i klikće duh moj u Bogu mome Spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oca će me, evo, svi naraštaji zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s pristolja, a uzvisi neznatne. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovijeka. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Oganj dođe ubaciti na zemlju, pa što hoću nego da plane. Braće i sestre, pomolimo se Isusu, on je pokoj duša naših. Stog njega molimo, Kralju predobri, smiluj nam se. Isuse, tvoje srce kopljem probodino i iz njega je potekla krv i voda da se rodi crkva tebi za zaručnicu. Učini je svetom i neokaljanom. Kralju predobri, smiluj nam se. Isuse, sveti hrame Boži, koga su ljudi razrušili, a Otac ga ponovno podigao, daj da crkva postane šatorom Svevišnjega. Kralju predobri, smiluj nam se. Isuse, kralju i središte sviju srdaca, ti nas vječnom ljubavlju ljubiš i pun milosrđa sebi nas privlačiš, sa svima obnovi novi savez. Kralju predobri, smiluj nam se. Isuse, mire i pomirenje naše, ti svojim mirom sve činiš jednim novim čovjekom i križem svojim ništiš svako neprijateljstvo. Daj nam pristup k Ocu. Kralju predobri, smiluj nam se. Isuse, živote i uskrsnuće naše, okrepo umornih i pokoju duša naših, sebi privuci grešnike. Kralju predobri, smiluj nam se. Isuse, ti si zbog velike ljubavi svoje postao poslušan sve do smrti. Uskrsni sve koji u tvome pokoju snivaju. Kralju predobri, smiluj nam se. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Svemogući Bože, štujemo srce tog ljubljenog Sina i slavimo spomen njegove ljubavi prema nama. Daj da iz tog nebeskog vrela crpemo obilne darove milosti. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljajmo Gospodina. Bogu hvala.